Svake godine se očekuje da blagdani budu sve raskošniji, sa što više dekoracija, poklona, jela. No je li smisao Božića da potrošimo velike količine novaca i vremena pa se do Uskrsa oporavljamo od stresa i financijskog pritiska? Prije nego krenemo sa savjetima kako pametno kupovati i uštedjeti, želim nas sve podsjetiti. Društvene mreže, reklame i filmski blagdani nisu stvaran život i ne trebamo otići u minus pokušavajući ih rekreirati. No čak i ako ne želimo filmske blagdane, posebni događaji uvijek nose i posebne troškove. Uz malo dobrog planiranja, ove godine ćemo se blagdanima svi veseliti umjesto da se brinemo o tome kako ćemo ih platiti. Prije nego što krenete u trgovinu, odredite budžet. Ovaj savjet nam je već poznat, no malo ćemo ga nadograditi. Odredite budžet za hranu, dekoracije i poklone i onda ga pripremite u gotovini u različite koverte. Tako ćete sa sobom u kupovini imati točno onoliko novaca koliko želite potrošiti, a ako se zanesete, morat ćete fizički uzeti novac iz jednog budžeta da biste napunili drugi. Napravite inventuru smočnice i ormarića da provjerite što već imate. Ovo je dobra redovna navika, ali je i odlična kod planiranja velikih događaja i kupovina jer mnogo toga kupimo da se nađe iako nemamo kod kuće. Odaberite jednostavan jelovnik s namirnicama koje već imate ili koje se lako mogu iskoristiti. Razmislite o odabiru nekoliko jela koje svi vole umjesto da pripremite skupu i složenu gozbu. Prioritet dajte sezonskim namirnicama. Korijenasto i lisnato povrće te bundeve često su jeftiniji u ovo doba godine i odlično se uklapaju u blagdanska jela. Osnovne namirnice poput riže, tjestenine i brašna kupujte na veliko. U velikim količinama jedinična cijena ovih namirnica značajno pada, a ostatke možete iskoristiti i nakon Božića. Često računamo s blagdanskim popustima kad planiramo kupovinu, no oni mogu biti zavaravajući. Akcijske cijene lako nas povuku da potrošimo više no što smo planirali ili da kupimo stvari koje nismo htjeli jer su upakirane u povoljne pakete. Što prije obavite kupovinu, to bolje. Glavne sastojke kupite unaprijed jer postoji mogućnost da neće biti na blagdanskim popustima, dapače mogli bi biti i skuplji ili čak nestati s polica. Gotove smjese za kolače i kekse, već oprana i zapakirana salata i slična polupripremljena gotova jela možda se čine kao zgodan način za uštedu vremena, ali će vas doći mnogo više no što biste platili same sastojke. Želite počastiti svoje goste posebnim delicijama? Burata, pršut, camembert, posebni namazi, sve to obično dolazi i pod robnim trgovačkim markama, što znači da ćete za kvalitetne proizvode platiti značajno manje nego kad kupujete poznate brendove. Kad već kupujete na veliko i unaprijed, razmislite da ove godine poklonite jestive poklone koje ćete sami pripremiti. Stvari poput keksa, začinjenih orašastih plodova ili domaćih džemova pokazuju da ste uložili vrijeme i ljubav u pripremu, a možete ih i lijepo upakirati u staklenke. Smislite kreativne načine da ostatke pretvorite u nova jela poput juha ili složenaca od pečenog povrća i mesa. Ako dobro isplanirate kupovinu i jelovnik, uz ostatke i namirnice koje ste kupili na veliko, počastit ćete se ne samo za Božić i Novu godinu, već i cijeli tjedan tijekom blagdana, a da ne potrošite ni cent. Ako imate goste, nemojte se ustručavati i zamoliti ih da donesu prilog ili mali desert. To ne samo da čini obrok pristupačnijim, već daje svima priliku da doprinesu. Najbitnije kod svakog blagdana je vrijeme koje provedemo zajedno. Potrudimo se da ga provedemo opušteni i sretni, a ne pod vremenskim i financijskim pritiskom.